Vlada Republike Srpske ne smanjuje tempo kada je u pitanju zaduživanje. U pripremi je 61 emisija obveznica kojom će budžet i građani biti zaduženi za novih 35 miliona maraka. Odluku je vlada donijela na posljednjoj sjednici, a plan je da se zaduži na 5 godina po stopi od 6,1% na godišnjem nivou. Glavnica će se isplaćivati godišnje u 5 jednakih rata, a kamata će se računati na neotplaćeni dio glavnice i isplaćivaće se jednom godišnje. Podsjećamo, vlada Srpske se za manje od mjesec dana preko berze zadužila 321 milion maraka, najviše kroz emisiju obveznica vrijednu 210 miliona maraka sa kojom je pokrila rupu nastalu plaćanjem obaveza prema Bečkoj berzi. Srpska je do sada ukupno emitovala 60 emisija dugoročnih obveznica kojim se zadužila za 2,5 milijarde maraka.